U početku Bog stvori nebo i zemlju. I Bog reče: načinimo čovjeka na svoju sliku. Biblija ga naziva Adamom, čovjekom koji je otac svima nama. Sada genetika ukazuje na znanstvenog Adama. Mikroskopski tragovi u našoj DNK ukazuju da svaki čovjek na zemlji vuče korijene od jednog muškarca, zajedničkog pretka. Da bismo shvatili kako je to moguće, moramo otkriti znanstveni Adamov izgubljeni raj. Ući u njegov svijet i pogledati mu u oči. Na neočekivanom mjestu gdje se križaju putovi Biblije i biologije, krećemo u potragu za Adamom. DNK misterij. Kako smo nastali? Toliko smo različiti da zamisao o međusobnom srodstvu izgleda nemoguća. Teško je vjerovati da 6 milijardi ljudi dijele istog pretka. Ipak 3 od najvećih svjetskih religija, kršćanstvo, islam i židovstvo, vjeruju u jednog čovjeka od kojeg smo svi mi potekli. Tako Adam postaje ključna osoba u vjerama više od polovice svijeta. Sada znanost pruža mogućnost pronalaska genetskog Adama, jedinstvenog pretka čija DNK preživljava u svim muškarcima današnjeg doba. Od Inuita na Arktiku do američkih indijanaca Amazona, od pustinskih nomada do poslovnih ljudi Wall Streeta. Spencer Wells, genetičar pri National Geographicu, povešće nas u pustolovinu otkrivanja znanstvenog Adama i otkriti po čemu je bio toliko poseban da je postao otac svih današnjih muškaraca. Ali kako otkriti lanac dugačak toliko generacija? Lanac koji vodi do samog korijena obiteljskog stabla čovječanstva. Potreban mi je alat, vrsta vremenskog stroja koji će mi to omogućiti, genetski vremenski stroj. A genetičari su razvili upravo takav alat koji možemo pratiti trag DNK daleko u prošlost. Naša će potraga otkriti genetske tajne neočekivane palete likova. Jednog od najvećih ratnika u povijesti, jednog od osnivača Amerike, čak i etiopskog kraljevića koji tvrdi da je potomak drevnog biblijskog kralja. Što sve ove ljude povezuje sa znanstvenim Adamom? Njihova DNK. Većina naše DNK je mješavina DNK naših predaka. Zato je svatko od nas jedinstven. Ali jedan se dio genetskog koda gotovo nikad ne mijenja. Y-kromosom, poseban dijelić DNK kojeg imaju samo muškarci. Gotovo nepromijenjen, prenosi se s oca na sina, poput prezimena. Y-kromosom povezuje današnje muškarce s muškarcima koji su živjeli u prošlosti. Ovaj komadić DNK omogućuje nam putovanje u povijest čovječanstva. Danas pomoću DNK ispitujemo je li muškarac biološki otac djetetu. Možemo li doista povezati milijarde današnjih ljudi sve do jednog pretka? Wells vjeruje da je odgovor da. Da nam Y-kromosom može pratiti porijeklo ljudi iz čitava svijeta. Od Afrike do Amerike, sve grane jednog drveta povezuje u jedno stablo. Y-kromosom povezuje današnje ljude s njihovim zajedničkim precima. Glavna je stvar otkriti super pretka,
ljude koji su ostavili svoj genetski otisak na velikom broju. Oni su poput točke grananja, gdje se veliki komadi grana spajaju u jednoj osobi. Genetičari ih mogu pratiti sve dalje i dalje niz stablo, do krajnjeg super pretka, znanstvenog Adama. Naša potraga počinje na nevjerojatnom mjestu. Sa super pretkom koji je svoju DNK prenio na milijune. Ostavio je tako veliko nasljeđe da Wells misli kako mu može ući u trag u kafiću u San Francisku. Klub Bayview Boat okupljalište je skupine mongolskih emigranata. Ovi ljudi tvrde nešto nevjerojatno. Vjeruju da su potomci velikog mongolskog cara Džingis Kana. Koliko ljudi u Mongoliji vjeruje da su potomci Džingis Kana? Svi? Baš svi. To se čini nevjerojatnim. Kao da svi u Americi vjeruju da su izravni potomci Georgea Washingtona. Ali ako ima istine u njihovoj tvrdnji, ovi će nam ljudi biti veza prema zajedničkom pretku koji je živio prije puno generacija. Prvi korak u našoj pustolovini prema Adamu. Želite li otkriti jeste li u rodu sa samim Džingis Kanom? Da. Pokretanje moći DNK počinje osnovnim alatom. Ovo je poput četkice za zube. Izvadite je iz posudice, ovako, i stavite je u usta. Pomoću samo nekoliko stanica s obraza Wells može otkriti tajnu naše genetske prošlosti. Jednostavnim pokretom Wells se nada da će povezati ove ljude s poznatim ratnikom koji je živio prije 800 godina, tisućama kilometara daleko. Džingis Kan je jedna od najvećih povijesnih osoba svih vremena. Prije 8 stoljeća vladao je jednim od najvećih carstava na svijetu. Kolika je vjerojatnost da su dva čovjeka iz San Francisca u rodu s tako nevjerojatnim čovjekom? Stroj analizira DNK Mongola. Traži tragove u Y kromosomu koji ih može povezati s Džingis Kanom. Vjerojatnost da pronađe povezanost zanemarivo je malena. Ali Wells ima iznenađujuće novosti. Imam nalaze. Pronašao je dokaz da su njih dvojica doista u srodstvu s Džingis Kanom. Zašto Wells vjeruje da su oni izravno povezani s Džingis Kanom osobno? Nikad ih prije nije susreo. Nema njihova obiteljska stabla i nema DNK Džingis Kana. Ali Wells vjeruje da Y kromosom potvrđuje vezu. Krajem 90-ih Wells je poveo niz ekspedicija na rodno područje Džingis Kana, stepe i planine Središnje Azije. Kada su Wells i ekipa analizirali Y kromosome tamošnjih muškaraca, otkrili su nešto nevjerojatno. Svaki je 12. muškarac izravno u srodstvu. Proračun je nevjerojatan. Oko 16 milijuna muškaraca izravno su povezani s jednim muškim pretkom. Kako nam takav komadić DNK može reći toliko puno o tako velikom broju ljudi? Odgovor je mutacije, sitne promjene u Y kromosomu koje mogu pokazati od koga, čak i otkuda, muškarac potječe. U većini se slučajeva Y kromosom nepromijenjen prenosi s oca na sina, poput prezimena. Ali kad se zavuku sitne razlike. Kao što se pisanje prezimena s vremenom mijenja.
Svako toliko bezazlena se mutacija pojavi na Y kromosomu jednog čovjeka. Svi njegovi sinovi nasljeđuju tu mutaciju. I svi njihovi sinovi. I svi su nasljednici obilježeni. Tako je Wells otkrio da su 16 milijuna muškaraca rođaci. Njihov Y kromosom pokazuje iste mutacije. To znači da su svi potomci jednog jedinog čovjeka, super pretka iz Središnje Azije. Ali tko je on bio? Wells i drugi genetski istražitelji složili su komadiće zagonetke. Mutacija se pojavljuje oko jednog mjesta, Mongolije. Seže u prošlost gotovo 1000 godina. Znanstvenici vjeruju da je samo moćan čovjek mogao imati puno sinova koji će prenijeti obiteljsko nasljeđe. Svi tragovi upućuju na jednog čovjeka, Džingis Kana. Dokazi su posredni, ali prihvatljivi. Kanovo se carstvo prostiralo od Kazahstana do Koreje. Vladao je dinastijom koja je trajala generacijama. Njegovi sinovi i njihovi sinovi imali su moć i položaj širiti njegove Y kromosome. Njegove su vojske harale Središnjom Azijom, ubijali su svoje protivnike i često, tako kažu, uzimali njihove žene. Rezultat: više potomaka s Y kromosomom Džingis Kana i zauvijek uništene loze drugih muškaraca. DNK Džingis Kana pokopana je s njim u nepoznatoj grobnici, ali njegove mutacije u Y kromosomima preživjele su u današnjim potomcima. Istraživanja pokazuju da nas Y kromosomi mogu odvesti stotinama godina u prošlost. Ali da bismo pronašli znanstvenog Adama, moramo pronaći osobu sa samog početka. Ne tražimo osobu koja ima milijune potomaka, već milijarde. Nagrada bi bila nezamisliva. Adam, koji je možda bio prvo istinski moderno ljudsko biće, čiji bismo raj mogli točno odrediti i čije bismo lice mogli rekonstruirati. Ovo je znanstvena misija. Zamisao u pozadini naše potrage prvi je put zapisana u vjerskom dokumentu, Bibliji. Tisućama godina prije genetike, postanak nam govori o čovjeku koji nam je svima bio otac. Biblija ne navodi fizički opis Adama, samo kaže da je stvoren iz prašine, po uzoru na Boga. Adamovo rebro dalo je materijal za stvaranje prve žene, Eve. Bog im pruža dom, rajski vrt. Ali uskoro i zmija dovodi u napast i pojedu voće s drva znanja. I zato bivaju istjerani iz raja. Adam i Eva izrode djecu. I prema Bibliji, ova jedna obitelj rasla je i izrodila sve koji su danas na zemlji. U Novom Zavjetu, u Evanđelju po Luki, navedeno je Adamovo obiteljsko stablo, generaciju po generaciju. Što bi bilo da ispitamo danas nekoga tko tvrdi da je potomak te linije? Većina ljudi koje Biblija smješta u Adamovo obiteljsko stablo nestali su bez traga. Ipak jedan od njih ističe se kao značajna povijesna osoba, Solomon, treći kralj Izraela. Čak i danas ima ljudi koji tvrde da su Solomonovi izravni potomci. Etiopska kraljevska obitelj. Izgleda prenategnuto. Solomonov Jeruzalem je 2500 km od Etiopije. Ali Etiopljani tvrde da imaju nevjerojatan fizički dokaz koji ih povezuje sa svetom zemljom. Kovčeg navodno sadrži ploče s 10 zapovjedi, riječima Božjim. Prema legendi, čuvane su u hramu koji je Solomon izgradio u Jeruzalemu.
dok je nije uzeo Solomonov sin Menelik i kasnije odnio u crkvicu u Aksumu u sjevernoj Etiopiji. Danas etiopska kraljevska obitelj tvrdi da su izravni potomci Menelika, a time i Solomona. Ako je to istina, njihovo je obiteljsko stablo izravno povezano s biblijskim potomcima Adama. Da bismo ispitali njihovo nasljeđe, trebamo člana kraljevske obitelji koji želi surađivati. 1974. etiopski car Haile Selasije svrgnut je i kraljevska obitelj izbjegla. Ušli smo u trag kraljeviću koji je pristao sudjelovati u našoj potrazi pod jednim uvjetom. Ne smijemo otkriti njegov identitet. Želi izbjeći optužbe da želi iskoristiti svoju vezu sa Solomonom za preuzimanje prijestolja. Kraljević u tajnosti pristupa DNK testu. Nekolicina sitnih stanica s obraza prebacuje nas daleko u prošlost. DNK može otkriti otkuda su potekli kraljevićevi preci. Može li ga povezati sa Solomonom? Nalazi su nevjerojatni. Mutacije Y kromosoma podržavaju njegove tvrdnje. Ukazuju na srednje istočne pretke. Ali to nije definitivan dokaz. Kod Džingis Kana imali smo 16 milijuna ljudi koji ukazuju na jednog čovjeka. Kod Solomona možda imamo samo etiopskog kraljevića. Jednostavno nema dovoljno dokaza da bismo nastavili. Pokus pokazuje koliko je teško pratiti biblijsko rodoslovlje. To je knjiga vjere, nije forenzičan dokaz. Ono što Biblija govori o postanku daleko je od znanstvenog poimanja. Ne govori o DNK i tim stvarima, već o tome tko smo mi kao ljudi. Na hebrejskom ime Adam znači ljudi. Za Adama je važno to da je u svima nama. Biblija nam je pružila zamisao o Adamu. Ali za otkrivanje njegove znanstvene verzije potrebna nam je moderna genetika. Ako uspijemo, povezat ćemo sve današnje ljude do znanstvenog Adama. Možda uspijemo odrediti i položaj rajskog vrta. Spencer Wells je dokazao da nas genetika može odvesti niz obiteljsko stablo čovječanstva. On i njegova međunarodna ekipa genetičara pokazali su kako jedan čovjek, Džingis Kan, može biti otac milijunima ljudi. Iako smo još uvijek pri vrhu stabla, Wells je uvjeren da nas Y kromosom može odvesti do samog korijena, do Adama. Tako bismo otkrili otkuda je potekao. I njegov rajski vrt. Ali shvatiti otkuda smo svi mi postaje sve teže. Zbog migracija, Y kromosom može odlutati tisućama kilometara od mjesta s kojeg je potekao. Pogledajte bilo koji modern grad. Jedna ulica New Yorka može sadržavati Y kromosome iz 10-ak zemalja. To nama genetičarima populacije uvelike otežava stvari, jer nam zapliše stablo. Danas je čitav svijet jedan veliki gulaš. Budući da se ljudi sele iz jednog mjesta na drugo, često završe veoma daleko od mjesta na kojem počinje njihovo rodoslovlje. Naše je obiteljsko stablo zapleteno na vrhu. Sve je teže pratiti obiteljska stabla. Postoji samo jedan način na koji ga možemo raspetljati. Analizom Y kromosoma ljudi koji još žive u zemlji svojih predaka. Da bismo dobili jasniju sliku o obiteljskom stablu, Wells predvodi istraživački projekt pri National Geographicu i IBM-u. Zove se Genografski projekt. To je ogroman projekt. Trajaće godinama, ali kada završi, Wells će moći reći bilo kojoj osobi otkuda potječe. Wells i njegove kolege pročešljali su zemljinu kuglu u potrazi za uzorcima DNK, od aboriđina iz Australije do plemena Južne Amerike.
Proputovali su od Središnje Azije do Južne Afrike, pa sve do Sibira. Wells već sada može puno reći o nečijim korijenima na osnovu njihovih Y kromosoma i vjeruje da je pronašao nešto neočekivano u pozadini jedne od najpoznatijih osoba Amerike. Treći predsjednik, Thomas Jefferson. Istraživanje o Jeffersonu već nam je priredilo veliko iznenađenje. Odavno se sumnjalo da je Jefferson bio otac djece svoje robinje Sally Hemings. Istraživanja iz 1998. pomoću Y kromosoma gotovo su sigurno dokazala istinitost ovih sumnji. Pokazala su da je ovaj bijelac imao crne pretke. Wells vjeruje da je o Jeffersonu otkrio nešto na što nitko nije posumnjao. Ne radi se o njegovim potomcima, već o njegovim precima. A to nam može pomoći da napravimo veliki korak prema Adamu. Wells je primijetio da Jeffersonove mutacije Y kromosoma ne izgledaju kao europske. Otkuda su onda potekli preci Jeffersona? Da bi to otkrio, Wells treba još jedan uzorak DNK. Trag vodi do ruralne Virginije. Jedan od najbližih živih rođaka jednog od očeva osnivača živi u Frizu, u Virginiji. Znate li tko su vam preci, od koga potječete? Od Thomasa Jeffersona. Dean je od Jeffersona naslijedio prezime, ali i Y kromosom. Neće vas boljeti, samo protrljajte po unutarnjoj strani obraza. Protrljajte gore dolje. Kod Jeffersona sve upućuje da je Europljan. Genetičari su pratili njegove pretke sve do srednjevjekovne Francuske i Britanije. Ali testovi pokazuju nešto što možda nikad ne biste pomislili. Jeffersonov Y kromosom povezuje ga ne s Europom, već sa Srednjim istokom, s područjem današnjeg Libanona i Sirije. Ovo je najvjerojatnije izravni predak koji je živio u zemlji koja više ne postoji. Biblija je naziva Kanan. Jefferson možda izgleda kao Europljanin, ali njegov Y kromosom priča drukčiju priču. To samo pokazuje da naš izgled ne mora govoriti odakle smo potekli. A to povlači pitanje o tradicionalnom prikazivanju Adama. Stoljećima su ga umjetnici prikazivali ovako, kao Europljanina. Za mnoge od nas ovo je Adam. Michelangelova poznata slika u Sikstinskoj kapeli. Izgleda kao prekrasni Italijan koji provodi puno vremena u teretani. Je li zbilja zajednički predak svih ljudi ovako izgledao? Priča o Jeffersonu upućuje da je mogao izgledati sasvim drugačije. Ali Jefferson nas može odvesti puno dalje od svojeg feničkog pretka. Jefferson ima specifičnu mutaciju koju dijeli s ljudima iz mnogih različitih zemalja. Tehnikom koju je koristio kod Džingis Kana, Wells može povezati ovu mutaciju s jednim drugim ključnim zajedničkim pretkom. Poznat je kao M9 i živio je prije 40.000 godina. Wellsova istraživanja ukazuju da bi ovaj čovjek mogao biti predak polovice današnjih muškaraca. Približavamo se Adamu. Ali Wells zna da neki muškarci nemaju mutaciju M9. Da bi otkrio zajedničkog pretka svih ljudi, mora nas odvesti dalje niz stablo. Ali kamo poći sada? Postoje tragovi izvan svijeta genetike. To su dokazi koje možemo dodirnuti. Dokazi u kostima. Prije moćnih alata za DNK analizu, naša se slika o prošlosti čovječanstva gradila isključivo na fosilima. Ali ta je slika nepotpuna. Najstariji ljudski fosili potječu iz Afrike. Stari su milijunima godina. Ali drevni su ostaci pronađeni na drugim nalazištima veoma daleko. Na Srednjem su istoku pronađeni rani ljudski fosili,
Ostaci iz doba prije čovječanstva pronađeni su u Aziji. Fosilni dokazi ukazuju na 3 područja koja su mogla biti rodno mjesto čovječanstva: Azija, Srednji istok i Afrika. Može li DNK razlučiti na kojem se mjestu rodio znanstveni Adam? Wells mora pronaći mjesto gdje se ljudi iz sva 3 područja preklapaju. Proučavanje povijesnih trgovačkih putova ukazuje na jedno mjesto pored obale Kenije. Maleni otok Pater. Tajanstveno mjesto. Puno tragova koji kao da ne pripadaju Africi. Neobične ruševine. Glavna džamija bila je obojena u crno. Spomenik koji bi mogao biti islamski. Grobnice koje su slične kineskima. Čak i lica ukazuju na zanimljivu mješavinu. Neka imaju svjetliju kožu Europljana. Neki bi mogli biti Arapi. Drugi imaju oči koje podsjećaju na Azijate. Stoljećima su ovamo dolazili trgovci iz čitava staroga svijeta, iz Europe, sa Srednjeg istoka, možda čak i iz Kine. Povijest je napravila genetski gulaš. Uzimanjem uzorka vaših gena možemo nešto reći o ljudima s kojima ste u rodu preko prošlosti, vašim precima. Ako Y kromosom iz ovog područja odvede do zajedničkog pretka svih ovih etničkih skupina, mogao bi nas odvesti do Adama. Wells uzima uzorke 25 lokalnih muškaraca. Gdje vam je rođena majka? Analiza DNK dokazuje da su muškarci s Patea potekli iz čitava svijeta. S precima iz Afrike, Europe, Arabije, Indije i plodnog Srednjeg istoka. Na ovom otočiću ima više genetskih varijacija nego u mnogim zemljama. Uzorci pokazuju nešto važno. Ukazuju na novog superpretka. Iako njihovi Y kromosomi potječu iz čitava svijeta, gotovo svi imaju nešto zajedničko. Specifičnu mutaciju koju znanstvenici zovu M168. Činjenica je da svi muškarci na planetu dijele ovu mutaciju. Džingis Khan i Mongoli iz San Francisca je imaju. Ima je Thomas Jefferson. I Wells je ima. Ovu mutaciju ima 3 milijarde muškaraca. A to znači da su svi potekli od jednog čovjeka. Nevjerojatna pomisao. Džingis Khan ima milijune potomaka. Ali prvi čovjek s ovom genetskom mutacijom ima milijarde potomaka. Sada smo blizu korijena drveta. Je li ovaj čovjek, M168, mogao biti Adam? Postoji samo jedan problem. Na kenijskom otoku Pate, Spencer Wells je pronašao čovjeka koji se ne uklapa. Njegov Y kromosom ne sadrži ovu važnu mutaciju. To je veoma važan trag. A on nije jedini. Ima i drugih koji nisu potekli od M168. Zato on ne može biti Adam. M168 je pri dnu drveta, ali nije korijen. Y kromosom neobična čovjeka s Patea daje nam završni komadić slagalice. Čovjekovi preci potječu s istoka ili iz Južne Afrike. Uspoređivanje ovog Y kromosoma s tisućama ljudi iz čitava svijeta dovodi do važna otkrića.
Ove mutacije, potekle iz Afrike, pojavljuju se na svakom Y kromosomu, u svakom čovjeku današnjeg svijeta. Ovo su univerzalne mutacije koje smo tražili. Pratili smo DNK trag sve do korijena drveta. Svaka grana vodi do jednog čovjeka, do jednog Y kromosoma. Morao je postojati jedan čovjek od kojeg su potekli svi današnji ljudi. On je super predak. On je znanstveni Adam. Jedan od njegovih potomaka bio je M168. On je bio predak drevnog srednjeistočnog pretka Thomasa Jeffersona. On je predao Y kromosom Džingis Kanu. Činjenica je da svi Y kromosomi svijeta vode do ovog Afrikanca. On je znanstveni Adam. Wells vjeruje da uzorak Y kromosoma Afrikanca određuje njegovo rodno mjesto negdje u području Rift Valley-a istočne Afrike. Možda u Tanzaniji ili Etiopiji. On vjeruje da je ovo Adamovo rodno mjesto, njegov rajski vrt. Genetičari mogu datirati drevne mutacije Y kromosoma i proračunati starost znanstvenog Adama. Wells vjeruje da je rođen prije 60.000 godina. Zvuči davno, ali to znači da nas naša potraga za zajedničkim pretkom nije odvela do vremena čovjeka majmuna. Ni do primitivnih bića poput Homo erectusa. U usporedbi s milijunima godina ljudske evolucije, Adama smo pronašli u bliskoj prošlosti. Wells zna da je znanstveni Adam postojao, kada je živio, čak i otkuda je mogao poteći. Ali tko je on bio? Zbog čega je baš on super predak svih ljudi danas? I kako je izgledao? Adam koji se pojavljuje nije onakav kakvim smo ga zamišljali. Michelangelova slavna slika pokazuje kako Bog daje život Europljaninu. Važna otkrića o razdoblju i mjestu Adamova života dokazuju da nije mogao ovako izgledati. Prvi put možemo naslikati novi portret Adama, ovaj put zasnovan na znanosti. Rekonstrukcije lica pokazale su nam kako su drugi drevni ljudi mogli izgledati. Imamo slike ranijih bića poput Homo erectusa i drevne pramajke Lucy iz doba prije pojavljivanja ljudi. Ova su lica zasnovana na fosilima lubanja. Ali nema očuvanih lubanja iz Adamova razdoblja. Postoji čovjek koji može složiti Adamovo lice bez lubanja. Frank Bender sebe naziva sastavljačem raspadnutih. On je forenzičar umjetnik, stručnjak u oživljavanju mrtvih. Bender redovito radi za policiju i daje lica ljudskim ostacima, čak i kad lubanja gotovo ni ne postoji. Polovica je lubanje bila spaljena, tako da sam morao raditi samo s drugom polovicom. Došao sam do ove rekonstrukcije i identificirana je uz moju pomoć. Sada će Bender pomoću svojeg dara udahnuti život Adamu. Nemamo Adamovu lubanju, pa će Bender lubanju zasnovati prema najsličnijoj koju može pronaći. To ga odvodi u Američki prirodoslovni muzej u New Yorku. Gary Sawyer je stručnjak u rekonstrukciji predpovijesnih lica. Vjeruje da je ova lubanja, pronađena na nalazištu Kavzeh, dobra osnova za Adama. Zato što spaja moderne crte s nekim arhaičnim crtama u području donjeg dijela čela ili prednje strane i ima dobre lukove obrva. Lubanja iz Kavzeha stara je oko 100.000 godina.
Adamova bi lubanja bila puno modernija. Bender mora pretpostaviti što bi 1000 godina evolucije učinilo izgledu čovjeka iz Kavzeha. Prvo mora upregnuti svoje forenzičke vještine da otkrije kako je čovjek iz Kavzeha izgledao. Wow, that came out. Must flew perfect. Bender može odrediti crte lica i strukture njegove lubanje, oblika njegovih jagodica, linije vilice, širine nosa i veličine brade. Čovjek iz Kavzeha star je 100.000 godina. Da bi dobio Adamovo lice, Bender mora evoluirati portret za 40.000 godina. Kako su se ljudi razvijali, mijenjao se oblik naše lubanje. Smanjivali su se lukovi obrva, čelo je postajalo okomitije, brada izraženija. Adam bi trebao biti gotovo na pola puta između drevnog čovjeka i ljudi poput nas. Bender mora pronaći nešto između toga. Treba mu moderno lice za usporedbu s drevnom lubanjom. Ali ne bilo koje lice. Želi lice nekoga čiji su preci najizravnije povezani s Adamom. Wells zna gdje treba tražiti. U istočnoj Africi postoji malo poznato pleme Hadzabe. Spencer, Stefano. Njihova ih DNK povezuje gotovo izravno s Adamom. Oni nam pružaju uvid u njegov svijet. I ukazuju kako je Adam mogao izgledati. Znanstveni bi Adam trebao biti na pola puta između drevnog lica iz Kavzeha i jednog od ovih lica. Poput poglavice Hadze Juliusa Ndaja Hununume. Ali kako spojiti to dvoje? Da bi ovo izveo što preciznije, Bender se okreće tehnologiji koja je razvijena za sigurnosne svrhe, poput antiterorizma. Program za prepoznavanje lica mjeri sitne razlike koje lice čine jedinstvenim, poput udaljenosti između očiju i širine nosa. Inženjeri uzimaju preko 200 točaka koje definiraju oblik lica iz Kavzeha, pretvaraju ga u matematički model. Istu stvar čine s poglavicom Hadzabea. Računalo uspoređuje dva kompleta podataka, lica koja dijeli 100.000 godina, i generira točku između njih, Adamov odraz. Pisač pretvara računalni model u 3D glavu. Sloj po sloj, glava se nazire. Bender će nju uzeti kao osnovu na kojoj će Adamu stvoriti lice. Ali Hadzabe mogu puno više od pomaganja pri izgledu znanstvenog Adama. Otvaraju nam prozor u njegov svijet. I otkrivaju nam po čemu su Adam i njegovi potomci bili tako posebni da su postali preci svih ljudi. Mutacije u Y kromosomu govore da je Adam rođen prije 60.000 godina. To je nevjerojatno doba u ljudskoj povijesti, razdoblje krize. Znanstvenici vjeruju da su ljudi tada bili na rubu izumiranja. Čitava je populacija mogla pasti na brojku od nekoliko tisuća. Ali od tog opasnog trenutka ljudi su se počeli nezaustavljivo razvijati. Prvi se put pojavljuje umjetnost. Oruđa postaju naprednija. Ova nova energija i inovativnost omogućit će našoj vrsti da osvoji planet. Nešto se važno promijenilo u ljudskoj prirodi. Ono što je to pokrenulo ostaje tajna. Čini se da je to pokrenuto nakon Adama. Is it a coincidence?
Je li slučajnost? Ne znam, možda jest, ali moguće je da je upravo Adam pokrenuo ove promjene. Kako jedan čovjek može promijeniti čitavu vrstu? Wells ima teoriju, napredna je i veoma kontroverzna. Vjeruje da bi Adam mogao biti prvi čovjek koji je mogao razmišljati poput nas. Prvi pravi moderni čovjek. Da je po Wellsovom, on bi se vratio kroz vrijeme i otkrio. Drevno pleme Hadzabe u Tanzaniji može ponuditi nešto drugo. Pogled u Adamov svijet. Kao ljudi, Hadzabe su moderni kao i svi mi. Ali kao društvo odabrali su stil života ranih modernih ljudi. Adamov stil života. Hadzabe su lovci sakupljači. Preživljavanje u ovoj sredini pravi je izazov. Oslanjaju se na snalažljivost za koju Wells vjeruje da je mogla poteći od samog Adama. Možda se tako i Adamov klan pripremao za lov. Hadzabe su smislili kako da okolno drveće pretvore u smrtonosna oružja. Lukovi su snažni, ali elastični. Vatra ispravlja strelice. Izgledaju jednostavno, ali kada su se pojavili, bili su revolucionari. Oružje koje ubija na daljinu, smrtonosno precizno. Luk i strijela bili su važno otkriće. Druga su poboljšanja rana oružja učinili još smrtonosnijima. Ovo je otrov, sjajno oružje. Još jedna inovacija. Hadzabe polaze baš kao što su Adam i njegovi sinovi možda činili. Sukobit će svoje oružje i mozgove s plijenom. Aí você vai passar agora. Aí cai. Nhoca. Lovačka tehnika Hadzabea djeluje, ali netko ju je morao razviti. Netko tko je otišao korak dalje od tehnika koje su ljudi prije koristili. Wells vjeruje da je možda baš Adam prvi pokazao ovu vrstu inteligencije. Neprestane inovacije su jedan od ključeva uspjeha naše vrste. Ali jedna stvar naglašava ovu genijalnost. Jezik. Wells vjeruje da je Adam možda imao sasvim novu sposobnost korištenja složenog govora. Nevjerojatno je, ali Hadzabe nam mogu pokazati kako je Adam govorio. Simba, lav. Govore jednim od najzanimljivijih jezika na svijetu. Uz uobičajene glasove koriste i čitav niz kliktaja. Njihov je jezik puno složeniji od većine modernih jezika, a to ukazuje da je puno duže u opticaju. Engleski jezik ima približno 30 različitih zvukova. Jezik kliktaja ih može imati više od 100. Znanstvenici vjeruju da je čovjek u početku mogao koristiti ovakve kliktaje. Možda slušamo jezik samog Adama. Poput luka i strijele, ovi su zvukovi jednostavni. Ali možda ukazuju na ono što je Adamu omogućilo njegovu revolucionarnu inteligenciju. Hadzabe su nam omogućile da istražimo Adamov svijet. Sada nam Frank Bender može pokazati kako je Adam mogao izgledati. Nije mu zadatak samo prikazati Adamov izgled, već i otkriti nešto njegove osobnosti. Pokušao sam otkriti kako razmišlja,
slično kao kod bjegunca. Intuicija je spojnica umjetnosti i znanosti. Ona je dio koji sve povezuje, udiše život, daje onu iskru. Zamišljam ga u pokretu, ispunjenog osnovnim osjećajima kakve i danas imamo, samopouzdanje na jednom kraju, nesigurnost na drugom. Napokon se Wells suočava s osobom za kojom je tragao. Novi portret zajedničkog pretka svih današnjih ljudi. Adam. Bez lubanje ne možemo točno znati kako je Adam izgledao. Ali kombinacijom genetskih dokaza, Benderovih forenzičarskih vještina i najmodernijih računalnih programa možemo pretpostaviti da je izgledao ovako. Tisućama godina nakon Biblije, stotinama godina nakon Michelangela, dobili smo novo lice za Adama. Sviđa mi se izraz lica, ima snažan izraz. Odlučan je, možda želi osvojiti svijet. Počinjemo dobivati osjećaj zašto su oni preživljavali i zašto je ovaj tip naš predak. Znanost još uvijek ne može točno odrediti zašto se Adam razlikovao. Bilo je i drugih muškaraca koji su živjeli s njim. Ali kroz stoljeća sva su obiteljska stabla drugih ljudi uvenula. Možda su neki samo imali kćeri ili uopće nisu imali djece. Njihov Y kromosom zauvijek je izgubljen. Samo su Adamovi nasljednici preživjeli. Evo jednog načina na koji je Adam mogao postati naš super predak. Prije približno 60.000 godina rođen je Adam. Brzo uči i s vremenom se dokazuje kao vođa svojeg plemena. Njegova moć govora razdvaja ga od ostalih. Možda je izumio nova i smrtonosnija oružja. Ili je preuzeo vodstvo u lovu, razvio nove taktike. Bolji je od svih ostalih u brizi za svoju obitelj i pleme. Zato je omiljen među damama. Ima više djece od ostalih. Njegovi sinovi ne nasljeđuju samo njegovu domišljatost, već i njegov Y kromosom. Kao i kod Džingis Kana i njegovih sinova, Adamov se Y kromosom širi populacijom. Adamova inteligencija omogućuje njegovim sinovima da napuste Afriku i nasele ovaj svijet. Prije približno 50.000 godina počeli smo se širiti iz Afrike. Neke populacije počinju se pokretati u to doba i veoma brzo stižu do dalekih mjesta poput Australije. Možda u razdoblju od 2000 godina. 2000 godina su poput reptaja oka. I Wells može pronaći vezu sve do znanstvenog Adama. Ovo nije čovjek kojeg je Bog stvorio u postanku. Ali sada, tisućama godina nakon što je Biblija napisana, znanost je potvrdila bit njezine priče. Postojao je jedan čovjek čija DNK preživljava u svakom današnjem čovjeku. Njegov je rajski vrt vjerojatno bila Istočna Afrika. I prije njega postojali su ljudi. Ali postali smo moderni ljudi tek nakon njega. Znanstveni Adam ujedinjava sve današnje muškarce. Od Bona do Nelsona Mandele. Od Tigera Woodsa do Davida Beckhama. Od Osame Bin Ladena do Dalaj Lame. Na kraju svi smo mi članovi jedne velike obitelji. Svi smo mi rođaci. A neki vjeruju da je upravo to poruka postanka. Adam predstavlja sve nas i to je ono najvažnije. Ne Adam kao jedinke, već Adam kao sve jedinke. Svi smo mi Adam. Pronalaskom znanstvenog Adama, Y kromosom nije samo povezao sve ljude.
pronašao je zajedničku točku znanosti i vjere. Tekst čitao Krunoslav Belko. Snimanje i tonska obrada Marko Ćirić. Proizvodnja Anić Sinkro za Duplikato 2006.